Ako imate smrdljiva stopala ili imate bilo kakve gljivice na nogama, donosim vam vrlo učinkovit recept za održavanje optimalne i pravilne higijene stopala, uklanjanje bakterija i sprječavanje napredovanja gljivica i atletskog stopala. Ovaj lijek se pokazao kao biti vrlo jednostavan i uvjeravam vas da je vrlo učinkovit. Za ovaj recept trebat će nam pasta za zube po vašem izboru. Soda bikarbona ili meta. Počinjemo dodavanjem 3 žličice sodi bikarbone u zdjelicu, zatim dodajte obilan mlaz paste za zube i na kraju dodajte sok od pola limete. Ovi sastojci će reagirati pijenjenjem. Miješamo dok ne dobijemo glatku i homogenu smjesu. Pravilan način nanošenja je jednom dnevno, u vrijeme kupanja. Nanesite izravno na stopalo, trljajući za nekoliko minuta, zatim uklonite s puno vode. Ovaj lijek može biti malo neugodan prvih nekoliko dana korištenja, ali s vremenom ćete se naviknuti jer su mentolasti učinci paste